gotovo startnog jesenskog zasjedanja. U trenutku kada mi održavamo ovu tiskovnu konferenciju, velik dio naših osnovnoškolaca i srednjoškolaca je u klupama. Upravo oni koji nastavu pohađaju u drugoj smjeni. Nažalost, situacija je da danas u Hrvatskoj velik broj djece još uvijek pohađa dvosmjensku nastavu u osnovnim i srednjim školama u Republici Hrvatskoj, da je svega 30% osnovnih škola spremno za jednosmjensku nastavu, odnosno da se nastava održava u jednoj smjeni, a da nažalost još uvijek imamo i prisutno trosmjensko obrazovanje u osnovnim školama u Republici Hrvatskoj. Po našem mišljenju to je u 2022. godini nedopustivo. Nadali smo se da ćemo u ovu školsku godinu ući u novu školsku godinu, ali bez starih problema. To se, evo kao što vidite, i prema samim smještajnim kapacitetima i infrastrukturi nije dogodilo. Činjenica je da ministar Fuchs danas iz Vukovara uz otvaranje novih škola i najave govori o 2,3 milijarde kuna koje su spremne za nove investicije, za ulaganja, da govori o tome da ćemo dosegnuti 2027. godinu sa cjelodnevnom nastavom. Mi se bojimo da se to neće dogoditi jer su procesi u izgradnji i stvaranju infrastrukture prespori. To su problemi na koje mi kao socijaldemokrati danas želimo s ove pozicije posebno naglasiti. Nadalje, mi bismo voljeli skrenuti pozornost i svim našim stanovnicima koji možda nemaju više osnovnoškolce i srednjoškolce, bakama i djedovima, stričevima i tetama, čija djeca možda ne idu u prvi razred, da budu oprezni u prometu. Ne samo danas, već sigurno prvih mjesec dana škole, jer na našim ulicama pojavit će se nova dječica koja sa velikim torbama, preopterećenim torbama, vrlo teško će se snalaziti u prometu i neće biti vješti svim sigurnosnim segmentima, pa vas molimo na dodatni oprez u ovim godinama, u ovim terminima. Djeca kojima treba dodatna pomoć i to smo im ne samo zakonski kao država dužni omogućiti, to smo im moralno kao društvo dužni osigurati. Zabilježen je porast broja djece s poteškoćama u razvoju u hrvatskom obrazovnom sustavu, a problemi koji su postojali prije ostaju i danas. Najviše pri tome mislim na probleme sa osiguravanjem dovoljnog broja asistenata u nastavi. Nedopustivo je prvo da je to zanimanje praktički prekaran rad u Republici Hrvatskoj, jer oni ljudi koji se bave time, koji jesu asistenti u nastavi, ne znaju hoće li imati posao svake sljedeće godine. Posao im je uvijek na određeno, vrijedi koliko traje školska godina. Djeca koja trebaju te asistente ne znaju hoće li istog asistenta imati svake školske godine, a kontinuitet im je jako, jako važan kad se naviknu na jednu osobu, da s tom osobom nastave svoje obrazovanje. Hrvatske škole i danas usmjerene su na usvajanje činjenica i njihovu reprodukciju. Većina djece i roditelja ima pametne telefone, internet, te su im stoga sve te činjenice i informacije dostupne pomakom prsta. Upravo zato škole bi trebale razvijati i drugačiji način razmišljanja. Djeci nedostaje praktična nastava. Učinak je takvog obrazovanja primjene znanja u praksi na konkretnim primjerima bio daleko korisniji nego što je to učenje činjenica na pamet i njihova reprodukcija. Učenik u jednom tjednu mora naučiti stotine pojmova, a da pritom istovremeno ne zna zbog čega to radi i gdje to može primijeniti. Slaba motivacija i nerazvijenost radnih navika nužne su posljedice takvog školovanja i učenika i njihovih roditelja. Učenici su ukalupljeni u model imaginarnog prosječnog učenika, pa zbog toga njihove pojedinačne potrebe nisu zadovoljene, što izaziva frustracije. Odnosno, razvoj učenika ovisi o njegovom učitelju, nastavniku, profesoru. Tamo gdje je sustav zakazao, ostaje prosvjetni djelatnik da radi, a da mu pritom nisu osigurana svi potrebni uvjeti za rad. Opremljenost, materijalni uvjeti naših škola u cijeloj Hrvatskoj nisu isti. Pa stoga često je nedostatak stručnog kadra, pa stoga svi učenici nemaju jednaki start i iste šanse za ostvarenje svojih ciljeva.